Govorili svojoj djeci što je istina. A istina kad boli. Međutim, nas i vas, hrvatske vojnike i branitelje, ne treba voljeti. Kad bismo se digli sad malo gore u nebo, ali još uvijek ostali na ovom svijetu i malo gledali po Europi, imali još jedna država u kojoj se bilo gdje okupio jedan broj muškaraca, žena, da bi proslavili nešto što je bilo 30 godina osnivanje jedne vojne postrojbe u jedinom pravom ratu nakon Drugog svjetskog rata u Europi, koji su državu išli braniti goloruki. Da bregi su spali, a mesec još zajdi ništa. Zagorci smo, ljude pravi, kaj nam odmoraju. Zagorci smo, ljude pravi, kaj nam odmoraju. To narasla, ali kad nije bilo oružja, ni streljiva, to je bio beskreno hrabrče. Jer je bilo bolesno i nije kao obitelj vodila liječniku dok nije bilo problema. A zašto ga nisu vodili? Nije poznato. Zato što vam ne mogu odgovoriti, tako je zanemarivanje jedno, ali sektaštvo je nešto drugo. Tako, roditelji su uključeni zbog zanemarivanja. Ne znam detalje, ne mogu. Tako su to vjerski razlozi, to ne spada u slobodu vjeroispovijesti. Ali će se pojaviti sekta koja smatra da ima pravo nevjernika.